O teritorijalnom preustroju ne može se govoriti bez kvalitetne analize financija i ovlasti. Od Instituta za javne financije u Istarskoj županiji naručili su stoga izradu analize o fiskalnom položaju županija. Imamo, slažu se župani, snage za novi korak, inicijativu za preuzimanje ovlasti. Bio bi to zamašnjak za upravljanje razvojem županija. Evo, na primjer, reći ću Ured državne uprave. Pre 4-5 mjeseci svađali smo se. Mislim, nepotrebno. Gdje će biti sjedište? Kako ga reorganizirati? Prepustite to županijama. Mi ćemo to raditi. Dakle, to je jedan od konkretnih primjera. Znamo što smo već preuzeli u prošlosti, dakle, od građevinskih dozvola, od koncesija. Zdravstvene ustanove s kojima upravlja županija su pozitivne, znamo kakav je sustav državni. Takvih primjera ima i u Lučkoj upravi, takvih primjera ima i u upravljanju cestama, da ne nabrajam dalje, neću govoriti o Uredu za graditeljstvo. Dakle, svi oni poslovi koji je lokalna razina, odnosno regionalna razina preuzela, donijela je samo poboljšanje uslugu i kvalitetu prema građanima. Nema dokaza da će teritorijalni preustroj biti koristan, podsjeća župan, jer radi li se ustroj radi preustroja, to može biti opasno. Nije bitno koliko će biti regija, kakve će one biti, nego je bitno da shvatimo da država i da javne institucije moraju biti istinski servis građanima. Poruka sa ovog skupa je vrlo jednostavna. Možemo još i bolje, učite od nas. To je poruka prema središnjoj državi. Ali treba biti i preustroja u financijama. Treba se promijeniti ovlasti općina, gradova, županija, treba se pojačati njihove ovlasti, ali treba imati jače izvorne prihode. Nužna je studija teritorijalnog preustroja. Na razini države, kako napraviti preustroj teritorijalni u Republici Hrvatskoj? I što bi se dogodilo za godinu dana, što za 3, što za 5, a što za 12? Vladina porezna reforma zakinula je županije za porez na dohodak, što utječe na proračun. No unatoč padu prihoda mi smo stabilni, kaže Flego. Iz razloga jer smo povukli dosta možda nepopularnih, ali sigurno odgovornih poteza prema našim zaposlenicima na način da smo smanjivali i plaće i materijalne rashode, a nismo povećavali ni jednu cijenu usluga koje županije pružaju. Jedinica lokalne samouprave može raditi efikasnije od države, pozivaju se župani na sadržaj Europske povelje, najavljujući novi susret i inicijative.